vjerovanje, šta je tu? Razlog postojanja ili tek sredstvo izvršenja naše opstojnosti? Pošto znamo da sve jeste kreacija, a kreacija je u biti, jeste kreator ili Bog sam, šta je onda vjera? Vjera dakako nije religija, iako se djelimično prožimaju, a mi to pogrešno poistovjećujemo sa vjerom. Vjera jeste oblik apstrakcije, ali svakako je energetski zapis, informacija i svijest. Koliko puta ste samo izgovorili riječ, vjerujem da ovo mogu? I šta se dogodilo? Nekad ste nešto napravili, a nekada ne. Snaga vjere ili kriva procjena. Recimo to ovako, želimo dignuti predmet mase od 10 kilograma. Za prosječnog zdravog čovjeka to ne bi trebao biti problem. Vi vjerujete da to možete i to činite. Snaga vjere. Vjerovali ste i vjerovanje je postalo sredstvo vašeg izvršenja. No ipak nekada nemate volje, pa vjera nestane. Učinak izostane. Masa od 10 kilograma biva vam prevelika i vi to ne možete podignuti. Intrigantno, zar ne? Čuveni Isusov hod po vodi. Na čemu se zasnivao? Vjeri. Ako imate vjere kao zrno gorušice, doslovno ćete i brda pomjerati. Da li vi možete hodati po vodi? Pa možete. Zimi kada se voda pretvori u led, ali u tekućem stanju, gledao sam ljude u hipnozi. Pod sugestijom psihijatra oni padaju u stanje svijesti, kada mogu činiti ono što u svjesnom stanju mogu samo neki. Recimo, psihijatar traži da mu vjerujete i vi to činite. Vjerujete mu. Ulazite u izmijenjeno stanje svijesti. Ja bi rekao u izvorno stanje našeg postojanja. Mi smo sposobni mnogo toga, ali od rođenja nas putavaju na razne načine. Umjesto uma nude nam tehnička pomagala i dogme. To vam dođe kao da vas od malih nogu stave u invalidska kolica i uvjere da se samo tako možete kretati. Ako vam niko drugi ne pokaže kako hodati, vi ćete vjerovati da se samo tako možete kretati. Samo slučajnost vas poslije može razuvjeriti da noge služe za hodanje. Noge su atrofirale i vama sada treba vježbanje da bi prohodali, ali to ćete uz vjeru postići. Psihijatri u hipnozi mogu odblokirati vaše umne sposobnosti. Regresoterapija. U hipnozi vas vraćaju u područje vaše svijesti koja je povezana sa svime, sa samim kreatorom. Miču vam se okovi uma nametnuti rođenjem u vašem socijalnom okruženju. Postajete ono što i jeste.
kreacija kreatora, njegova esencija. Možete ono što je on želio, da budete njegova slika i prilika. Samo treba vjerovati. Kroz regresoterapiju možete vidjeti sve što ste preživjeli, jer vjerujete hipnotizeru. On vam je uklonio barijere. Vidio sam hipnotizera koji u stanju hipnoze čovjeka uvjeri da ispred njih ne stoji čovjek, a sam hipnotizer iza čovjeka, između njega i sebe, postavi novine i ovaj čita bez ikakvih problema. Dakle, šta nam to govori? Mi smo mnogo više nego što mislimo. Možemo mnogo, ali kako nam kažu, mi se trebamo probuditi. Mi spavamo, jer netko za to ima dobar razlog. Ne moramo ići daleko, niti duboko, sjetimo se stanja sna. Naše kruto tijelo u snu zaboravi na dnevne radnje i dio njega samoga odlazi u svijet snova. U astralu vi mislite da sanjate, ali ne, snovi su jednako stvarni kao i java ili pak hipnoza. Dakle, što smo to mi? Mi smo sve, ali na prevaru sputani, da se manifestiramo u punom sjaju kreatora. A zašto? Kada bi mogli, a možete bez hrane, bili neko imao moć nad vama? Bili išli u trgovački centar po hranu? Za hranu treba novaca, a za novac treba raditi. Kome? Onome tko novac ima. Tko ima novac, odlučuje koliko će vam ga dati, a samim time koliko ćete kupiti hrane i raznih pomagala. Ako vam novac ne treba, jer vi jeste energija, onaj koji posjeduje novac, nema načina da vas kontrolira. Da li sada razumijete? Mnogi od vas su uspješno postili. Ja sam usred emotivne boli postio 26 dana i 5 dana bez kapi vode. Nisam izgubio puno na težini. Nisam imao problema, niti želje za hranom. Moji bližnji zabrinuli su se i tjerali me da jedem i pijem. Zbog suosjećanja prema njihovoj zabrinutosti, počeo sam polako ponovo piti i jesti. Da njih nije bilo, možda bi jednostavno mogao, ili više, ili čak ne bi imao potrebu za jelom i pićem, ili bi možda tu završio svoje postojanje. Vjera je moćna i kao sredstvo i kao stanje svijesti. Unutar sebe tražite odgovore. Kreator je znao šta čini, a znaju i oni koji su se od njega odmetnuli i sada vas obmanjuju radi kontrole. To je njihov svijet. Jadan, sužen, limitiran i od kreatora odvojen. Probajte pronaći Boga u sebi i osjetiti njegovu moć. Kada budete na pravom putu, osjetit ćete ljubav, sreću, zadovoljstvo, razumijevanje.
Nećete imati želju nauditi nikome. Mržnja i opsesija prestaju. Nećete željeti vladati sa nikime, jer vi jeste. Vjera je moćna stvar ako se pravilno koristi. Svi vi to možete. Svi ste stvoreni iz jednog izvora. I tama i svjetlo, neka vas to ne buni. Svi na kraju opet postajete jedno, samo sa različitim spoznajama. Materijalno opija i ograničava. Duhovno je ono što egzistira i što je stvarna moć. Sjetite se religije gdje pišu o vragu koji za vaše materijalno ne uzima materijalno, nego dušu. Da li sada shvaćate šta je prava vrijednost? Kada osjetite spremnost, probajte duhovni svijet, a smjer kretanja neka vam bude prema svjetlu. I to doslovno. Vi jeste vječni, besmrtni, kreator Bog je tako to htio. Ovo je samo jedan oblik vašega postojanja. Jedna forma za ovaj oblik opstojnosti. Kao kada astronauti obuku odijela da mogu biti izvan atmosfere i hodati recimo po mjesecu, tako i mi uzimamo ove oblike, ova tijela i živimo ono što vjerujemo da jesmo. Vjerujte u nešto lijepo. Vjerujte prvo u sebe, volite sebe, a onda vjerujte da ljubav može sve. Samo prvo se probudite i vjerujte. Riješite se pomagala vjerom postupno i vidjet ćete da ste uistinu djeca svjetlosti. Hvala na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!